Evo, zapaljena je prva svijeća, otvoren je advent, možete nešto reći o tome? Je, dakle, evo, zapalili smo prvu svijeću, vidite i sami koliko puno ljudi ima, mislim da do sad nikad nismo imali ovoliko puno građana baš na prvu subotu adventa, svake subote, 4 subote palimo adventsku svijeću, ali evo, ovoliko, vjerujte mi, ovako puno građana nisam vidio. I danas cijeli dan, baš sam bio sa gostiteljima, jako puno ljudi došlo izvana, što me veseli, naš advent je svake godine sve ljepši i ljepši i evo, Igor Brajdić, moj zamjenik i njegovi suradnici su se doista ove godine potrudili da bude još ljepše, da bude još veće i naravno da građanima Bjelovara priuštimo advent kakav zaslužuju i da nemaju potrebe odlaziti u druge gradove, nego da uživaju u svom domu, u svom gradu, u svom Bjelovaru i da ovdje provedu najljepše božićno vrijeme. Hvala vam. Advent je otvoren u Bjelovaru, pa evo, možete nešto konkretno reći za Radio Euforiju. Dobro večer, prije svega vama i vašim slušateljima. Advent je započeo u Bjelovaru prekrasno paljenjem prve adventske svijeće. Ujutro svjedočili smo dakle jedan prekrasan nastup Bjelovarskog puhačkog orkestra zajedno sa prijateljima puhačkim orkestrom sa Visa. Zaista se okupilo jako puno ljudi. Nakon toga otvorenje klizališta prekrasnom ledenom bajkom i našim panonskim hitovima, poznatim hokejašima iz Bjelovara sa entuzijastom Hrvojem Supančićem. Dakle, jedan miran advent, jedan lijep advent, božićna atmosfera. Vidimo da je i grad prekrasno ukrašen, građani su zaista dobro reagirali, a prije svega Božić i je to, dakle, slavljenje rođenja Isusa Krista. Evo, započeli smo ovim paljenjem prve adventske svijeće i vrijeme došašća, jer ono počinje dakle uz prvu adventsku nedjelju. Ovo vrijeme nam je svakako obilježeno u crkvi budnošću, molitvom, evo ranim ustajanjem na misu zornicu, pa onda i pripremanjem dakle za rođenje Isusovo ili blagdan Božića, ali isto tako i da se ono može dogoditi u nama samima, zato evo i adventske pjesme nam dočaravaju da je potrebno i dušu i srce pripremiti zato da bi se Gospodin rodio u našim srcima. Evo 4 adventske svijeće će i u našem ovdje pred crkvom u zajedničkom ovom parku pokazivati da uz mnoštvo svijeća i svjetla koje su ovdje da osvjetljavaju ljudima ili razveseljavaju ljude dok koriste programe koje je grad pripravio, da se evo prisjetimo i da dođemo nekada i do ovog vijenca koji je naš zajednički vijenac. Ovdje je tek malo svjetlo na ovoj svijeći, ali ono nas podsjeća i na našu malenost, ali i na našu velikost ili na ono što čuvamo u sebi, a to je da smo stvoreni na Božju sliku, pa je to ono neprocjenjivo i lijepo što evo svjetlo posebno nam želi dočarati. Pa evo i večeras smo upalili prvu svijeću, tako ćemo uz paljenje i ostalih svijeća osvijetliti svoj put, a znajući da je Isus to naše svjetlo koje nas vodi i koje evo danas smo mogli, a i sutra ćemo uz prvu adventsku nedjelju slušati da trebamo uspraviti svoj pogled malo i od onih zemaljskih briga, uspraviti se i radosno ići naprijed za Isusom. Pa evo želim svima onima koji će i ovu poruku čuti da im vrijeme došašća bude vrijeme radosnih susreta jednih s drugima, da pripravimo i sebe i svoje domove, ali i svoje duše i srca za Isusov rođendan, a onda i da budemo potaknuti upravo njegovim primjerom Isusovim, da činimo i dobro jedni drugima. Evo, to je vrijeme došašća, je vrijeme u kojemu imamo priliku još bolju činiti puno dobrih dijela jedni drugima. Pa evo, neka svi osjećaju se potaknutima na to i doista nam bude ovo radosno iščekivanje. Hvala lijepo. Hvala.